Evo dakle, prošlo je godina dana od vaše inicijative prikupljanja potpisa. Što se u međuvremenu promijenilo, što se u međuvremenu dogodilo? Evo, dobar dan, ja sam Natalija Karnački, članica organizacijskog odbora Građanske inicijative Narod odlučuje. Evo, ovim putem želim obavijestiti javnost da je točno prije godinu dana, 13. lipnja 2018. godine, Građanska inicijativa Narod odlučila predala potpise za raspisivanje referenduma o pravednijem izbornom sustavu Hrvatskom saboru. I što je znači vlada premijera Plenkovića, kako su radili kada smo mi predavali te svoje potpise. Hrvatsku javnost bi podsjetili da je samo nekoliko dana nakon završnog roka za prikupljanje potpisa premijer Plenković, gospodin Jandroković, predsjednik Sabora, da su prozivali našu građansku inicijativu o tome zašto već nismo predali potpise. S druge strane, evo, prošlo je mjesec dana nakon završenog roka za sindikalnu inicijativu i nismo čuli nikakve prozivke, nikakva pitanja drugoj strani, znači sindikatima, zašto je prošlo mjesec dana. Tu vidimo da se radi o dvostrukim kriterijima i o jednom nedemokratskom ponašanju i odnosu same vlasti prema referendumskim inicijativama. Naši su znači volonteri u roku 2 tjedna prebrojali, prikupili i organizirali više od 800.000 potpisa, a sindikalne inicijative je trebalo mjesec dana za to. Također htjeli bi podsjetiti hrvatsku javnost da predsjednik Hrvatskog sabora, gospodin Jandroković, nije osobno primio predstavnici Građanske inicijative Narod odlučuje i to je bilo prvi puta da jedan predsjednik Sabora nije primio predstavnik Građanske inicijative, referendumske inicijative. Znači, gospodin Jandroković primit će predstavnike sindikata danas kako bi poboljšao rejting Plenkovićevog HDZ-a, što nije učinio sa našom inicijativom. Dakle, vidimo da vlada, ono što narod želi je očito da izborni sustav se promijeni na način da nema više samo dva velike igrača, dva velika odlučitelja, HDZ i SDP, odnosno njihovu koaliciju, nego narod želi drugačiji izborni sustav. Ono što se vidi od vlasti, da se različito ponašaju prema sindikalnim inicijativama i građanskim inicijativama, što pokazuje da je znači jedno bahato, nedemokratsko i nemoralno ponašanje prema građanima i građanskim inicijativama. Dobar dan svima, ja sam Luka Mlinarić, koordinator Građanske inicijative Narod odlučuje. Htio bih naglasiti da promjena izbornog sustava je nužna kako bi se spriječila politička trgovina, kako bi se promijenilo upravljanje Hrvatskom, spriječila korupcija i djelovanje političkih elita HDZ-a i SDP-a protiv građana, odnosno protiv naroda. Promjena izbornog sustava prema mjerama koje je nudila, odnosno koje predlaže Građanska inicijativa Narod odlučuje, utjecala bi ne samo na izborni proces, već i na rezultate izbora, što se pokazuje prema i po nedavno održanim europskim izborima. Na europskim izborima bi svakako najveći pozitivni doprinos donijelo dopisno elektroničko glasovanje, zato što bi više birača imalo priliku sudjelovati na izborima. Naime, od 154.370 aktivno registriranih za glasovanje u inozemstvu, njih tek 18.400, odnosno oko 12% je izašlo na izbore. Zašto? Pa prije svega zato što je tim ljudima izlazak na izbore otežan time što su im biračka mjesta vrlo daleka, nekad je stotinama kilometara daleko. Ali dopisno elektroničko glasovanje omogućilo bi i drugim osobama, na primjer bolesnima, nepokretnima, slabije pokretnima, ljudima koji žive u zabačenim mjestima da ostvare svoje opće jednako biračko pravo, a smatram da bi mladima zasigurno elektroničko glasovanje bilo prihvatljivije, zanimljivije. Nadalje, da nema cenzusa od 10% za preferencijske glasove koji predstavljaju znatno ograničenje njihova učinka. Također bi došlo do promjena, konkretno s liste HDZ-a u Europski parlament ne bi ušao Tomislav Sokol, koji je bio treći na listi sa 1,87 posto glasova liste, već Danijel Marušić 17. mjesta, koji je osvojio 3,99% glasova liste. Također i na listi SDP-a bi došlo do promjene, tako bi 17. mjesta ušla Mirela Holy, koja je osvojila 5,63% glasova liste, dok bi Romana Jerković, koja je osvojila tek 0,68%, odnosno 1368 glasova, ostala bez zastupničkog mandata, kojeg može zahvaliti zapravo samo visokom 4. mjestu na listi. Također i kada bi se izborni prag snizio s 5 na 4%, došlo bi do promjene, do značajne promjene u raspodjeli mandata među listama. Tako bi da je prag 4% SDP ostao bez 4. mandata, a Most bi osvojio jedan zastupnički mandat u Europskom parlamentu. To također je jedan primjer koji pokazuje koliko je sadašnji izborni sustav na način na koji je sada skrojen zapravo odgovara, odnosno pomoću njega profitiraju samo dvije stranke, to su HDZ i SDP, odnosno njihova
velika koalicija koja ide protiv naroda, protiv volje birača. Dakle, činjenica da bi promjene izbornog sustava na prijedlogu građanske inicijative Narod odlučuje utjecala na izborne procese, utjecala na rezultate izbora, kako europskih, tako i još većoj mjeri i onih parlamentarnih. Međutim, od strane aktualnog premijera Plenkovića prevarama i manipulacijom građanima nije omogućeno da na referendumu odluče žele li ili ne žele promjenu izbornog sustava. Hvala vam. Hvala svima.